Nakon provedenog očevida i istražnih radnji, pripadnici MUP-a HNŽ-a u suradnji sa županijskim tužiteljstvom danas su priveli više osoba za koje se sumnjiči kako su izvršili napad na četvoricu mladića preksinoć u Stocu. Radeći na ovom slučaju, pripadnici MUP-a HNŽ-ka su dana 9.4.2024. godine identificirali i lišili slobode nekoliko osoba za koje postoji sumnja da su kritične prilike sudjelovali u počinjenju kaznenih djela. Također utvrđeno je tko su vlasnici, korisnici 4 vozila koja se dovode u vezu sa kritičnim događajem. Službenici MUP-a HNŽ-ka pod nadzorom tužiteljstva HNŽ-ka nastavljaju sa poduzimanjem istražnih radnji u ovom predmetu u cilju otkrivanja svih počinitelja i utvrđivanja svih činjenica i okolnosti pod kojima su počinjena ova kaznena djela te procesuiranja počinitelja. Istraga o ovom slučaju se nastavlja, a samo dan nakon incidenta u Stocu, sinoć se jedan dogodio i u Mostaru. Prema neslužbenim informacijama, grupa prerušenih nasilnika napali su mladića koji je zadobio lakše tjelesne ozljede. No Županijsko ministarstvo unutarnjih poslova nema nikakvih službenih podataka o ovom nemilom događaju. Vidio sam na portalima da o tom incidentu, međutim taj incident nije evidentiran u biltenu dnevnih događanja u MUP-u Hercegovačko-neretvanske županije, odnosno u policijskoj upravi Mostar, tako da ne mogu o tome ništa komentirati. Prilikom napada na mladića oduzet je dio transparenata navijačke skupine Ultras Mostar, a navijači Veleža su se na društvenim mrežama pohvalili oduzetim transparentima. U subotu se igra gradski derbi između Zrinskog i Veleža, koji za sobom nosi i određene tenzije. Ipak, građani se ne osjećaju nesigurno. Sinoć je bio jedan huliganski napad u Mostaru, preksinoć u Stocu. Osjećate li se sigurno? Ja kao starija osoba osjećam. Ne vidim razlog, ali mladi šta traže, šta rade, to. Sporadični pojedinci, ovi, neću reći huligani, ova mladost luda. Pa odmah tenzije se stvaraju. Trebamo loptu staviti na zemlju, bit će sve u redu. Pa jesam, ja sam prošla to sa svojim bratom i sinovima, kako koji uzras, uvijek se tako, ali šteta, imaju šta drugo rada. Ali nije, ne osjećam neke tenzije, ništa posebno. A treba slušati Margaretač, ona je to riješila u danu, jel tako? Jel misliš kako će biti tenzija ovih dana pred vječiti derbi? Pa moguće, kao i svaki put. Svaki put bude, ja pretpostavljam da će ovaj. Od jučer je na ulicama primjetan veći broj policijskih službenika. Za Roberta Kolobaru, stručnjaka za informacijske operacije, prevencija navijačkih sukoba nepovratno je izgubljena. Smatra kako više nije pitanje hoće li se dogoditi neki navijački sukob, nego kada. Veliku ulogu, kaže Kolobara, imaju političke konotacije. S druge strane, imamo taj politički aspekt kao korijen problema koji se ogleda u tjelojoblje u nacionalnim netrpeljivostima koje pojedinci i skupine ispoljavaju na vrlo ružan i prizeman način i gdje se te skupine hrane negativnostima. I upravo te negativnosti postaju kasnije kamen temeljac budućih sukoba i okršaja. Dok je incident u Stocu naišao na osudu javnosti i niza političkih dužnosnika, reakcije na sinoćni događaj u Mostaru su izostale ili su bar za sada na čekanju.